I nema Hrvatske države bez Hrvatske vojske, bez hrvatske monete, bez diplomatskog predstavništva, bez organizacije Ujedinjenih naroda. Nema života Hrvatima, jer Hrvati hoće svoju slobodu, a ne državu. A država im je sredstvo da dođu do svoje slobode. Pa trebamo priznati sebi i svijetu i svojoj savjesti i malim Hrvatima koji uvijek kažu pa mi Hrvati nemamo ili ne smijemo imati svoju državu. Koliko je hektolitara krvi proliveno za tu Hrvatsku domovinu. Koliko je hrvatskih majki plakalo stotinama i stotinama godina da bude samo Hrvat slobodan u svojoj hrvatskoj kući. Mi to nismo imali. Imali smo uvijek saveznike, po znacima na neprijatelje, okupatore, Italijane, i Austrijance, i Mađare, i Turke, i Srbe. I pa, zar mi više moramo prihvatiti te robovlasnike, te koji nas itekako izrabljivaju, progone, oduzimaju nam slobodu, razgone naše sinove i kćeri diljem svijeta. Zato je ovo povijesni sabor Hrvatske stranke prava. Odavde mora od danas, ako Bog da, od danas poći baklja slobode, da u svaku hrvatsku kuću uđe državotvorna misao Hrvatske stranke prava koji je proklamirao otac domovine, jedini otac domovine, dr. Ante Starčević. Bez Hrvatske države nikada nema ni sreće, ni slobode, ni dostojanstva hrvatskome narodu. Sve druge opcije, sve konfederacije, bile one najlabavije, su izdajnici, jesu izdaja hrvatskog naroda. Hrvatska stranka prava nikada neće prihvatiti nikakav savez ni s kojim narodom, ni s kojom državom. Hrvatska hoće živjeti u svojoj slobodnoj, nezavisnoj hrvatskoj državi. Jer taj naš san, 880 godina mi ga čekamo i mi ćemo ga 1991. godine ostvariti. San prelazi u javu jer nema sreće hrvatskom narodu. Tvrdim da su svi izvršili pokolj nad hrvatskim narodom. Jer je hrvatski narod poslije 45 godina, 45. izišao sa 9,3% manjka stanovništva. Svi su imali viška. Ko je koga ubijao, zna se. I mi, Hrvatska stranka prava, tražimo, i to se mora biti borba svakog Hrvata, da nam se izvrši ratna reparacija za pobijene hrvatske žrtve od 45. do danas. Hrvatska iznad svega. Sve moramo podrediti Hrvatskoj, koja će nam donijeti i slobodu, i demokraciju, i mir, i ljubav. I na ovim prostorima, sigurno kad se stvori Hrvatska država jednoga dana, nikada neće biti mržnje, sile, ubijanja. Nestaće toga zla koje nam drugi spočitavaju nama samo zato što smo stvarali i tražili svoju državu. Mi je moramo u ovoj godini stvoriti i bolje je da nas nema ako je ne dobijemo. Jer jedan dan slobode je slađi nego 50 godina ropstva. Mi moramo to shvatiti. Neka živi hrvatski narod. Živjela slobodna, demokratska, buduća, nezavisna država Hrvatska.